Gospođa Gotić, koncesija, Gaženica po ko zna koji put. Ne znam, ako ja zaista nisam odgovorio na ta pitanja i ako nisam više puta to naglasio, onda ovdje u ovom sazivu sjedi još uvijek gospođa Milena Ikić koja ima zapisnik i koja je predala zapisnik sa tadašnje sjednice kad sam ja bio dožupan i točno odgovoreno na pitanje i to sa zapisnikom sa upravnog vijeća Ličke uprave Zadar. Kompletan zapisnik ste dobili, ne samo vi, nego svi vijećnici bivšeg saziva. Dakle, ne po jedan put, po više puta to spominjemo, međutim vi kao neku mantru stalno se na to vraćate, ja ne znam čemu je to tako, a da je bezvrijedno, pa šta da ja koji misle da je to bezvrijedno sve ovo što mi radimo, ove napore i nagrade koje smo dobili, da je to bezvrijedno, onda ne postane to vama bezvrijedno. Ja mislim da je to jako vrijedno i na nama je samo da to iskoristimo kroz ovu tekuću godinu i kroz sljedeće godine, jer mislim da je ovo izuzetan korak naprijed. Dakle, taj zapisnik sa tadašnje sjednice možete i još jedanput dobiti i bezbroj puta kopiran dobiti, pa onda vidite kako je ko glasovao i ne bi više htio to.